Ovo je zagrebački kvart Rudeš, točnije adresa Anina ulica 87A. U njoj bi prema zamislima zeleno-lijevog Tomaševića uskoro stanari te zgrade, vjerovali ili ne, trebali platiti tipizirani bog za smeće čak 38.000 kuna i to iz pričuve. Ova zgrada ima 11 stanova. Ukupna pričuva ove zgrade je 3.300 kuna mjesečno. Kad bi ova zgrada i imala i željela potrošiti novce za taj spremnik, nema ga kamo staviti. Jer ako vidite poziciju di kante stoje, tu kad bi se spremnik stavio, nijedan auto ne bi mogao ući na parking koji je vlasništvo zgrade. Drugi način bi eventualno bilo da se spremnik stavi tu unutra u dvorište, što bi značilo da bi se svako jutro kante morala iznositi na cestu, odnosno one dane kada dolazi kamion sa smećem, jer smetlari iz gradske čistoće ne ulaze po kante. Pa se gradski HSLS-ovci pitaju kako će to izgledati za 2 tjedna kada će Zagreb preći na Tomaševićev novi zeleno-lijevi način prikupljanja otpada. Nažalost, evo i 2 tjedna prije ne svjedočimo da je bilo šta postignuto na implementaciji tog novog sustava. Niti ne vidimo da je u širokoj maloprodaji su puštene vrećice. Rješenje boksova se niti ne nazire, pogotovo po kvartovima, rubnima i velikima ništa nije riješeno, ali sama cijena onih navedenih boksova koje je gradonačelnik naveo od 20.000 kuna debelo je premašena i svi predstavnici suvlasnika imaju sa problema sa implementacijom samih tih spremnika i boksova. Nije im jasna ni takozvana zeleno-lijeva politika zeleno-lijeve platforme Možemo. Iz HSLS-a tvrde kako se Tomašević školovao po prestižnim fakultetima i bio godinama šef poznate zagrebačke, odnosno hrvatske udruge Zelena akcija. I da nakon toliko godina upijanja svih tih zelenih stavova, školovanja, koleđa, diljem Europe i svijeta, da gradonačelnik, kako tvrde, može unatoč brojnim kritikama i dalje gurati grad Zagreb u boksograd i svojevrsni kaos. Smatraju da će se Zagrebčani žestoko pobuniti protiv zelenog Tomaševića izaći na ulice. I su stanari spremni prosvjedovati? Pa gledajte, ono što je bilo na Borongaju desit će se sigurno tu na Rudešu, prije ili poslije. Hoće li Zagrebčani na ulice, pogotovo u Dubravi, Sesvetama, Rudešu, protiv kako ga HSLS-ovci opisuju, nepravednog, suludog, niti zelenog, niti socijalnog, najavljenog novog modela odvoza otpada, koji bi trebao krenuti 1.10. vrijeme će brzo pokazati.